Kupres, planinski gradić u Bosni i Hercegovini, nalazi se na važnim putnim pravcima koji povezuju sjever i jug zemlje. Ovaj grad je također i centar zimskog turizma. Međutim, Kupres ne posjeduje autobusni kolodvor koji bi omogućio siguran prijevoz za građane ovog grada i mnogobrojne turiste. Danas autobusi u Kupresu staju ispred tržnih centara ili jednostavno na ulici, bez utvrđenog reda vožnje. Dobar dan, ili ovdje danas staje bus? Kada se kiosk zatvori, možete se uzdati u sreću ili jednostavno čekati ne znajući dokad. Listopad je 2012. godine. Kupres, grad na raskrižju puteva i turističko središte. Još uvijek nema autobusni kolodvor. Da li on nama zaista potreban? Došao sam na skijanje na Kupres i od siječnja ne mogu naći bus za natrag. Ovdje je sve divno, krasno, zrak je lijep, hrana je dobra, ljudi su dobri, ali nikako ne mogu uhvatiti bus. Dobro, hvala vam lijepo. Eno mi busa!